Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo pržene kozice. To je vrlo jednostavno jelo za napraviti, ali zato jako ukusno. Evo što nam treba. Trebaju nam kozice. Floki! Ovaj paša me izludi. Trebaju nam kozice, ja imam otprilike 60 deka, malo mlijeka, malo brašna, 2 jaja i malo mineralne vode. Kozice trebamo lijepo očistiti od ljudske i glave. Trebaju nam samo repovi. Evo to ovako otprilike. Vrlo jednostavno. Ništa komplicirano. Odstrani se prednji dio. I lagano se oguli ljudska. Vrlo jednostavno, lagano to ide. Trebaju nam ostati samo repići. Eto ovako, lijepo čist. Rep. Yes, to je to. Kozice smo lijepo očistili. Malo se posuše i to je to. Ništa, ajmo napraviti smjesu. Jaja. Prokleto jaja, uvijek mi ljudska padne unutra. Ok, 2 jaja lijepo razbijemo. Stavimo malo mlijeka. Tako lijepo. I malo mineralne vode. I to sve zajedno zamutimo. Malo začinimo sa soli. Ne treba puno, kozice slane same po sebi, malo popaprimo. Kako ko voli. I dobro sjedinimo. Dodamo malo brašna. Nešto slično kao kad radite smjese za palačinke. Ne smije biti pregusto, a ne smije biti niti prerijetko, kao sad ćete vidjeti. To sve lijepo umutimo. Meni je malo bilo prerijetko pa sam dodao još brašna. Eto, i to otprilike mora biti ovako. Dobili smo jednu lijepu smjesu. E sad, kozice ubacimo unutra. I to lijepo sjedinimo sa smjesom. Već sam sad gladan. Ništa, idemo pržiti. Na dobro zagrijano ulje. Lagano ubacite kozice unutra jedno po jedno. Mora da se lijepo potfrigaju. Kad kozice porumene sa jedne i s druge strane, vidjet ćete, to je gotovo. Ne treba puno. To je brzo gotovo jelo. Već sad miriši. Eto, kozice su nam gotove. Sveti Anton nas voli. Svaki video se javi. Eto kako to izgleda. Izvadite na papir. Da se sjedi višak ulja, masnoće. I dragi moji ljudi, to je to. Servirate lijepo tanjur. I to otprilike izgleda ovako. Ja sam stavio malo tartar umaka, malo limuna, par lista peršina i to je to. A ništa, šta nam drugo preostaje nego da jedemo. Njam, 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 njam. Dobar tek vam želim. Lijep pozdrav.